Iz dnevnika Svete Faustine. U vrijeme 3. probacije Gospodin mi je dao spoznati želju da mu se žrtvujem kako bi sa mnom mogao činiti ono što mu se sviđa. Pred njim uvijek trebam stajati kao žrtva. Pokolebala sam se u prvom trenutku, osjećajući se potpuno ništavnom i dobro znajući samu sebe, ponovno sam rekla Gospodinu: ja sam obična bijeda, kako mogu biti žrtva? Danas to ne razumiješ. Sutra za vrijeme klanjanja dat ću ti spoznati. Srce mi je drhtalo i duša. Te su mi se riječi duboko urezale u dušu. Božja je riječ živa. Došavši na klanjanje, osjetila sam u duši da sam ušla u svetište Boga živoga, čija je uzvišenost neizmjerna i nespoznatljiva. I Bog mi je dao spoznati što su čak i najčišće duše u usporedbi s njim. Iako izvana ništa nisam vidjela, Božja me prisutnost posve prožela. U tom je trenutku moj duh bio neobično prosvjetljen. Pred očima moje duše odvrtjela se vizija, kao i Gospodinu Isusu u maslinskome vrtu. Prvo tjelesna trpljenja i sve okolnosti koje će ih povećati. Duhovna trpljenja u svoj dubini i ona o kojima nitko neće znati. U tim vizijama sve je izišlo na vidjelo. Nevine osude i oduzimanje dobra glasa. Napisala sam to u kratkim crtama, no spoznaja je bila tako jasna da se ono što sam kasnije doživljavala ni u čemu nije razlikovalo od spoznatog. Moje ime mora biti žrtva. Kad je vizija završila, čelo mi je oblio hladan znoj. Isus mi je dao spoznati da se mogu spasiti ako i ne pristanem biti žrtva i da milosti koje mi daje neće umanjiti i da će ostati jednako prisan sa mnom, da se poradi toga neće umanjiti Božja darežljivost. I dao mi je Gospodin spoznati da čitavo tajstvo žrtve ovisi o meni, o mom dobrovoljnom pristanku pri potpunoj duhovnoj svijesti. U tom dobrovoljnom i svjesnom činu je čitava moć i vrijednost pred njegovom uzvišenošću. Ako se i ništa od onoga za što bih podnijela žrtvu ne bi ostvarilo, ipak bi pred Gospodinom bilo kao da je sve izvršeno. U tom sam trenutku shvatila da ulazim u sjedinjenje s nepojmljivom uzvišenošću. Osjećam da Bog čeka moju riječ, moj pristanak. Tada je duh moj uronio u Gospodina i rekao: čini sa mnom što ti se sviđa. Predajem se u tvoju volju. Tvoja sveta volja od danas neka mi je hranom. Bit ću vjerna tvojim zahtjevima uz pomoć tvoje milosti. Čini sa mnom što želiš. Preklinjem te, o Gospodine, budi sa mnom u svakom trenutku moga života. A onda, kada sam voljom i srcem pristala na žrtvu, Božja me prisutnost u potpunosti prožela. Duša moja bila uronjena u Gospodina i oblivena tako velikom radošću da je nisam u stanju iskazati. Osjećala sam da me njegova uzvišenost obuhvaća. Neobično sam ostala sjedinjena s Bogom. Vidjela sam veliku Božju naklonost u sebi i isto tako uronila svoj duh u njegov. Svjesna tog sjedinjenja s Bogom, osjećam posebnu ljubav, a jednako tako ljubim svom snagom svoje duše. Na tom je klanjanju produbljena velika tajna između mene i Gospodina i činilo mi se da ću umrijeti od ljubavi u njegovu pogledu. I puno sam razgovarala s Gospodinom bez jedne izgovorene riječi. Rekao mi je:
ti si milina mojega srca. Od danas svako tvoje i najmanje djelo nailazi na odobravanje u mojim očima, što god budeš činila. U tom trenutku sam se osjećala promijenjenom. Tijelo je ostalo isto, ali je duša drugačija. U njoj živi Bog sa svojom ljubavlju. Nije to osjećaj, već svjesna stvarnost koju ništa ne može zasjeniti. Velika se tajna učvrstila između Boga i mene. U mojoj se duši nastanila odvažnost i snaga. Vraćajući se s klanjanja, mirno sam gledala u oči svemu onome čega sam se prije tako silno bojala. Čim sam izašla na hodnik, odmah me dočekala velika muka, ponižavanja od strane jedne osobe. Prihvatila sam to s predanjem u uzvišenu volju i stisnula se uz presveto srce Isusovo, u Gospodina, dajući mu do znanja da sam spremna na ono za što sam prinijela sebe kao žrtvu. Muke kao da su izvirale iz zemlje i sama se majka Malgorzata čudila tomu. Mnogima puno stvari prolazi jer se ne vrijedi svime opterećivati, ali meni ništa ne prolazi. Svaka mi se riječ važe, pazi se na svaki moj korak. Jedna mi je sestra rekla: pripremite se, sestro, na križ koji vam majka poglavarica sprema. Tako mi vas je, sestro, žao. A ja se u duši radujem i već sam odavna na to spremna. Primijetivši moju odvažnost, iznenadila sam se. Sad vidim da duša sama od sebe ne može puno, ali s Bogom može sve. Eto što može milost Božja. Malo je duša koje bi uvijek bile osjetljive na Božje nadahnuće, a još ih je manje koje bi vjerno išle za tim nadahnućem. Ipak, duša vjerna Bogu ne može sama razlučivati svoja nadahnuća. Mora ih staviti pod kontrolu obrazovanog i mudrog svećenika i dok god nije sigurna, neka se drži nepovjerljivo. Tim nadahnućima i svim višim milostima neka ne vjeruje sama, jer se može osuditi na velike gubitke. Iako duša odmah razlikuje lažna nadahnuća od Božjih, ipak neka bude oprezna, jer je tu puno nesigurnih stvari. Bog voli i raduje se kada duša ne vjeruje ni njemu samomu radi njega samoga. Zato jer ga ljubi, ona je oprezna i propituje se. I sama traži pomoć kako bi utvrdila je li to uistinu Bog koji u njoj djeluje. A kada dobije potvrdu od prosvjećenog svećenika, neka bude mirna i neka se preda Bogu pred njegovim uputama, odnosno prema uputama ispovjednika. Naša zajednička molitva. Oče ljubavi, Oče milosti i milosrđa, sve u meni kliče tebi hvala, čast i slava. Ti si velik, ti si Bog, ti si Otac. Dodiruješ mi srce nježno govoreći: imaš onoga koji te spasio iz ljubavi, budi mu vjerna iz ljubavi, ne iz straha, iz ljubavi. Ona je pobjednica nad zlom. O ljubljeni Spasitelju, u zajedništvu s Duhom Svetim predajem ti cijelu sebe, svu prošlost, sadašnjost i budućnost. Imam samo jednu molbu i molim te za tu milost. Proslavi se, Isuse, proslavi se s majkom svojom, proslavi se u meni, u mojoj obitelji, u obitelji vjernih tebi, trojedini Bože, vjernih crkvi tvojoj, vjernih tvojoj radosnoj vijesti.
Duše sveti, spusti se na sve nas koje si pozvao da štujemo i razglašujemo Božje milosrđe. Amen. Bezgrešna začeta djevice, moli za nas. Sveti Josipe poslušni, moli za nas. Sveta Faustino, moli za nas.